čitao svoju poeziju u buksi. Bilo je to prekrasno putovanje usred jako teškog razdoblja. Marinov otac bio je teško bolestan već duže vrijeme. A to je izazivalo pomiješane osjećaje ljubavi, boli i užasa. Marin bi često doslovce vidio metafore, svijet kao da je davao slike kojima se izražava unutarnje stanje. Evo kakav nam je jezik pružio Zagreb. Glagolski vrt. Otvorite li knjigu, vidjet ćete da je vrt uvijek mjesto čudne nostalgije. U njoj vrlo često mogu rasti i riječi. Dakle, glagolski vrt u kojemu bije zvono pri napadu listopada. Zapravo smo upravo u to vrijeme bili tu i svaki trenutak očekivali da nam se jave s lošim vijestima. Slika dječaka koji pleše oko bolesnog rođaka na jednom od sarkofaga u dvorištu arheološkog muzeja rekoše nam da je riječ o bogumilskom artefaktu. Marin ga je potajice dotahnuo i shvatio da je od stiropora. I naravno, sama sintagma naivna umjetnost, naivno iskustvo bi bilo na bugarskom. Iz vašeg prekrasnog muzeja dalo je ime čitavoj zbirci. Ali ovdje značenje tih dviju riječi rastu i množe se. Što je naivno u umjetnosti ovih pjesama? Odnosi li se ona na formu, kao u muzeju, ili je to nešto u njihovu smislu? Ili je to više čežnja za naivnošću, za nevinošću, za vremenom prije tjeskovnosti? U Marinovoj poeziji puno je šutljive napetosti između riječi. I zato je strahovito teška za prijevod. Uistinu sam iskreno zahvalna za prekrasno obavljeni posao Ani, Pauli i Kseniji, te čitavoj ekipi koju dugujem izdavanje ove knjige, Kirilu Zlatkovu za naslovnicu i naravno uredniku i pjesniku Ivanu Hercegu te nakladniku HDP-u. Hvala vam. Zaista se nadam da će vam ove pjesme pružiti riječi i likove kojima ćete moći nazvati ono teško izrecivo u sebi. Tako će se i one uistinu vratiti na svoje rodne mjesta. Zornica Hristova. Hvala. A sada spoznamo na čašu vina, stoke i voće. Hvala Kseniji, ona je preuzela malo moju ulogu. Evo ja sam donio tu, još će i teta Jasna, naša domaćica, donijeti još neke grickalice, malo slatkiša, pa izvolite, poslušajte se, napravit ćemo malu pauzu, a nakon toga za otprilike pola sata nastavljamo s programom. Imamo drugu večer čitanja na kojoj će nastupiti jedan dio domaćih i inozemnih pjesnika naših gostiju. Hvala vam što ste došli i slušali riječ o Marinu Vodakovu. Cura je lijepo pjevala i svirala na gitari, 5 pjesama na početku radila. Još samo jedna stvar, ovdje imamo knjige Marinove, mogu se kupiti večeras s popustom pojedinačno, a može se dobiti i njegova knjiga zajedno s poezijom, s novim brojem časopisa Poezija, također s popustom.